Ključ u svemu je svakako napraviti određene izlazne transfere. Prije svega spominju se razni odlasci. Odlasci kao što su Mufi, Dajaku i Benrahou svakako je za pohvalu, jer to su igrači koji se nisu baš uspjeli nametnuti u Hajduku otkad su potpisali ugovore sa splitskim klubom. Što nam ovo, na primjer, govori vezano za ova tri igrača? Govori nam to da, po nekom mišljenju, ne bi se trebalo više dalje eksperimentirati sa dovođenjem igrača za koje ne treba se platiti odšteta, koji su zapravo slobodno igrači, i potpisivati neke ugovore gdje se na kraju ne mogu pokazati kao neko pojačanje. Svakako moguće je da je struka i obavila svoj dio posla i pretpostavila da bi takvi igrači mogli donijeti nešto, ali jednostavno nisu se uspjeli nametnuti. Čak i nekako su se počeli djetinjasto ponašati u smislu Benrahoua, gdje ako je u nekom sukobu i to počne sa Instagrama skidati da igra za Hajduk, nema više slika u Hajdukovom dresu i nešto tako.